Nizozemsko veleposlanstvo Holandski štand organizira, ovo je sada već druga predstavljanje, prvo je bilo u sklopu GAS sajma, ovo je prvi puta da sudjelujemo na SASO sajmu, sudjelujemo sa 13 tvrtki koje se predstavljaju ili direktno putem svojih predstavnika, 7 takvih tvrtki i ostale tvrtke predstavljaju se promotivnim materijalima. Idealna prilika za upoznavanje tržišta, mislimo da je ovo jedan vibrantni, živi sajam u kojem se može dobiti dobar pregled postojećeg situacije u zemlji. Zadovoljni smo sa sudjelovanjem tvrtke koje su ovdje, uspostavili su neke kontakte, inicijalne informacije su dobili i nama je cilj da one jednog dana budu i prisutne u Hrvatskoj. Naravno, mi nakon ovakvog jednog sudjelovanja pratimo i tvrtke, vidimo da li su one uspjele uspostaviti određene kontakte, napraviti određeni posao. Ukoliko postoji interes, naravno i za iduću godinu, uvijek su to idealne prilike da se predstave nizozemske tvrtke u Hrvatskoj.